Dobar vam dan. Nastavljamo sučeljavanje na portalu dnevnik.hr. Današnje sučeljavanje – kultura i mediji. Možda će neki reći, zar je to bitno? Da, ovu zemlju čine i kultura, čine i mediji, pa ćemo čuti kako i na koji način zamišljaju djelovanje kulture u krizi, poslije krize vodeći ljudi, četiri političke stranke ili koalicije, ali koja je uloga medija? Trebaju li političari tužiti medije zbog duševne boli što je postala već praktički olimpijska disciplina? Naši su gosti, ministrica kulture koja predstavlja Hrvatsku demokratsku zajednicu, Nina Koženek, dobar dan. Dobar dan. Branko Vukšić, Restart koalicija. Dobar dan. Karolina Vidović iz Predomovinskog pokreta, dobar dan. Karolina Vidović Krišto, dobar dan i vama. Ja se ispričavam. Evo, prihvaćeno. Jel u redu? Je. I Marin Miletić iz Mosta. Dobar dan. Mislav je, dobar dan. Počnimo odmah sa tom korona krizom. Ministrice, da li je bilo normalno da je za potporu umjetnicima, da je jedna kladionica dobila isto potpora za svoje radnike kao što su svi kulturni radnici u krizi dobili? Ne znam uopće otkud vam taj podatak, potpuno je netočan. Podatak. Dakle, mi smo omogućili potpore svima koji se bave u kulturnim i kreativnim industrijama. Omogućili smo potpore samostalnim umjetnicima, umjetnicima koji nisu bili obuhvaćeni tom mjerom HZZ-a. Omogućili smo potporu kroz Ministarstvo kulture, natječajem za one koji su obuhvaćeni uplatom doprinosa, kao i freelancerima. Međutim, ono što je jako važno, mi smo sačuvali sva programska sredstva u kulturi, pokrenuli i nove natječaje i sad u strategiji izlaska iz krize pokrenuli i online kulturu 25 milijuna kuna, poduzetništvo u kulturnim i kreativnim industrijama i liniju kredita. Govorim na razini poruke. Država je potpomagala radna mjesta tako da je jedna kladionica dobila isti iznos kao što su svi kulturni radnici u ožujku dobili. Da li mislite da kakva mi je ta poruka poslana? Gospodine Bago, ne znam otkud vam taj podatak. Javni podatak. Netočan je i neistin. Dajte mi ga, gdje je? Javno objavljen podatak. A dajte mi ga, gdje ste ga našli? Pa neću vam ja sad googlat. Evo, ako da, može, da, ako vam je Google izvor informacija. Dakle, dobili su, imali su... Nije meni Google evo, izvor informacija. Dobro. Gospodin Vukšić, vi? Pa prije svega, ja bih se referirao na ovaj vaš uvod. Kultura... Imate pitanje, nemate na uvod, nego možete odgovoriti na pitanje. Ne možemo sad ovako šarati. Kultura je najvažnija. Kultura, umjetnost i znanost. Oni su temelji društva. I ovdje se pokazalo u krizi da Hrvatska ne misli da je kultura, umjetnost, obrazovanje, znanost, da su temelji društva. Najbogatije zemlje u Europi su one koje najviše ulažu upravo u ta četiri segmenta. Kriza je pokazala da su umjetnici na repu, da su mnogi umjetnici smatrani kao uhljebi, da su mnogi umjetnici tek kad su kriknuli, kad se u Zagrebu, recimo kad je Marko Torjanac kriknuo u Zagrebu, kad su počeli protesti umjetnika, tada je i Gradska skupština, koja je daleko manje pomogla nego što je ministarstvo, to se mora priznati, i ministarstvo su reagirali. Nisu reagirali na početku kao što su trebali reagirati i pomoći da se umjetnost održi, jer ako temelje ne držimo... Htjeli ste replicirati, pa ćete vi onda nastaviti. Ma, samo važno je baratati činjenicama. Pogledajte informacije na web stranicama Ministarstva kulture. Nekoliko dana nakon lockdowna ministarstvo je objavilo prvi poziv umjetnicima. Prve potpore krenule već od 1. travnja, dakle dva tjedna nakon, a možete slobodno usporediti s drugim europskim državama. S obzirom da smo ove godine predsjedavali Europskom unijom, ja sam zadovoljna da znam da smo među prvima reagirali i stavili sve sustave potpore. Najvažnije, sve radili u suradnji sa strukovnim udrugama. Gospodin Marin Miletić je imao repliku za gospođu dotičnu pored mene. Vi ste ga preskočili, a sad ste dali repliku gospođi. Samo malo, gospođo Vidović Krišto. Prvo ćete odgovarati. On će odgovarati. Ali preskočili ste mu repliku, udovoljili ste gospođu da ima repliku. Možete me dopustiti da vodim. Vi ćete sad odgovoriti, onda idemo dalje. Radi se o tome što čitavo vrijeme govorimo kako, sad gospođa ministrica govori, kako vlada je odlično reagirala. Prije svega, zbog čega je Hrvatska na samom dnu dna u Europskoj uniji? Drugo, u kulturu u Hrvatskoj se ulaže na razini statističke pogreške. I sve što radite u kulturi, mislim da je na razini statističke pogreške. Kulture gotovo da u Hrvatskoj nema. Da ne uspoređujem sa 70-im, 60-im, 80-im godina onog crnog mraka. Hvala. Miletić, izvolite. Prvo, evo, lijep pozdrav još jednom svima. Vidim da se ministrica čudi. Ja se jedino čudim kada slušam
priče i komentare vladajućih, jer onda mi se čini kao da živimo u nekom paralelnom univerzumu, a ne tu gdje jesmo. Ja dolazim iz Rijeke i imam itekako puno toga za reći o propasti EPK i o cijeloj loše vođenoj strukturi kulture. Ne samo na razini evo, grada iz kojega dolazim i općenito Kvarnera, nego i na razini cijele Hrvatske. Vi ste htjeli replicirati ministrici na njezinu... Pa da, kako ste koncipirali, odmah ste otišli na gospodina... Mislio sam da ćemo odgovarati na pitanje, možemo s vama ostaviti. Kulturni radnici su, kad je to krenula kriza... Meni je vrlo simptomatično, Mislav, evo, ako... Kagionice dobivale isti novac ili jedan... Dok sam ispijao... Potporu, da, isti novac kao svi kulturni radnici i smatrali su da je to poruka zapravo i društva... Imam dvije konkretne stvari. Bio sam na jednoj pivi tu u Zagrebu sa zagrebačkim glumcima i uistinu se žalili su se na isto ovu temu koju vi sada govorite. A druga stvar, meni vam je vrlo simptomatično. Ja razumijem da ministrica možda nije ni ona odgovorna za to i ne bi čak htio evo nju stavljati u taj kontekst, ali da neki naši poznati pjevači koji uistinu na milione zarađuju, stavljeni su u kontekstu potpore na jednak način kao i riječki umjetnici, akademski kipari, ne znam, Eduardo iz Rijeke koji kaže ono čovječe, ova žena ono milione ima i zarađuje, onda dobije suport od države, a ja se tu borim konkretno svaki dan i o meni niko ne misli. Karolina Vidović, izvolite. Krište, izvolite. Pitali ste vezano uz kulturne djelatnike i njihove potpore. Da, meni je to kao da vi mene sada pitate kako ćemo nalakirati nokte dok cijela kuća gori. Dakle, govoriti o politikama kulture, a ne krenuti od temeljne postavke, a to je da kulture, odnosno politike kulture u Hrvatskoj nema. To je temeljna postavka od koje treba krenuti ova rasprava. Trenutačno u Hrvatskoj postoji jedna antihrvatska politika koju predvodi vaša gošća iz HDZ-a. Dakle, neprihvatljivo je da jedna tako važna, ja se tu slažem sama kolega Branko, da jedna tako važna sfera kao što su kultura i mediji nisu prepoznati kao platforma identiteta Hrvatske. Hrvatski porezni obveznici koji plaćaju Ministarstvo kulture, koji plaćaju državni proračun, oni imaju pravo dobiti kulturne sadržaje koji su odraz hrvatske kulture, koji će njegovati hrvatsku kulturnu baštinu, ali isto tako generirati nove kulturne politike koje će ojačati gospodarstvo. Kroz kulturu se stvaraju slike o Hrvatskoj na temelju koje mi možemo i gospodarski rasti. To se uopće ne događa. Htjeli se replicirati? Samo kratko, nije statistička pogreška. Naslijedili smo 0,56, sad je 1% proračuna za kulturu. A što se tiče ovoga što govori gospođa Vidović Krišto, pogledajte malo, informirajte se. Svi podaci o financiranju Ministarstva kulture su dostupni. To su tisuće programa baštinskih, amaterskih, knjižnica, arhiva, muzeja, kazališta, koncerata i svega ostalog. A što se tiče kulturnih i kreativnih industrija, evo danas smo pokrenuli ponovo i ove godine poduzetništvo u kulturnim i kreativnim industrijama. Brojke sve govore, ali se treba informirati. Meni je uistinu neugodno tko predstavlja Hrvatsku na području kulture i ove riječi koje čujem me malo vrijeđaju, zato što vrijeđaju zdrav razum svakog hrvatskog poreznog obveznika. I iz državnog proračuna su se financirali filmovi koji blate, pljuju hrvatsku državu, koji uništavaju dignitet Domovinskog rata, koji proganjaju hrvatske ljude, čestite građane, heroje ove države koji su stvarali i bez kojih ova dotična ne bi imala ni posao u Ministarstvu kulture, jer Ministarstva kulture ne bi bilo. Van pameti je bilo što dalje govoriti dok se ne izbaci iz korita HDZ, SDP i svi njihove metastaze koji su stvorili ovakvu idemo dalje na gospodina politiku Vučića. Kulture kao što gledamo zadnjih 30 godina. Budemo raspravljati. Ja bih odgovorila, ja sam danas shvatila da ćemo afirmativno razgovarati o našim programima za kulturu i za medije. Nisam vidjela da vaš Domovinski pokret ima, danas sam prelistala ovo što ste objavili, ali ja vas molim, prestanite huškati ljude neistinama o tome ko snima kakve filmove i ko snima ili piše kakve knjige. Mi smo slobodna demokratska država. Ako u moru filmova postoji jedan ili dva koji se nekome ne sviđaju ili jedna ili dvije knjige, okay, to ne znači da možete se nabacivati blatom na prijatelju. Ja sam vas ja sam vas pustio, pa vi ste se razigrale i sad je gospodin Vukšić, pa gospodin Vukšić, izvolite. Prije svega, ja sam ovaj puta na strani ministrice. U Hrvatskoj se ne snimaju antihrvatski filmovi i nije bilo niti jednog antihrvatskog filma, pa čak ni onaj film koji se toliko galame digao, u Hrvatskoj se radi
antikampanja. Branitelji uređuju ono što bi se trebalo snimati. Branitelji govore o tome što bi trebalo govoriti. Branitelji su postali paralelna vlast. Ali samo sam htio reći ministrici, ono replicirati. Od helenskog doba do danas, što je ostalo? Kultura, umjetnost i znanost. Samo to. Tako će i danas ostati. Gotovi se, gospođa Karolina Vidić-Kriša. Vi kažete ne postoje antihrvatski filmovi. I vi govorite da bi branitelji kao ovdje trebali nešto dirigirati ili da nešto dirigiraju. Ne, to je netočno. Vi dolazite iz stranke, koliko se sjećam, HSS, jel tako? Gospodin Beljak je vaš predsjednik. Dobro, ne bih to htjela komentirati. Što se tiče antihrvatskih filmova, sjetite se filma Ničiji sin. Tu je se kroz blato provlačilo, znate što? Provlačilo se da hrvatski dragovoljci i branitelji koji nisu hrvatske narodnosti, da nisu trebali sudjelovati u obrambenom domovinskom pobjedničkom ratu. To je sramota. A to je financiralo i tada Ministarstvo kulture, sve jedno je li bio SDP ili HDZ na vlasti. Kratko, pa gospodin Miletić. Prije svega, treba razumjeti umjetnost. Govorimo o umjetnosti, govorimo o umjetničkom izražaju. Vi biste u Hollywoodu zabranili 99% filmova. Hollywood nije financiran od Ministarstva kulture. Prije, ovo je novac, ovo je novac prije svega. Mislim da govorite točno. Huškate ljude na ono što nije identično vašem mišljenju. Hvala, je li Hollywood financiran od Ministarstva kulture? Gospođo Karolina, je li Hollywood financiran od Ministarstva kulture? Hvala lijepo što ste rekli da nije. Da. Sad ste ja bih izabrao ipak neki srednji put. Ja bih izabrao, evo, neka mi niko ne zamjeri, jedan put u koji bih htio reći sljedeće. Iznimno je važno da čujemo hrvatske branitelje i da čujemo njihove savjete. Iznimno je važno reći da je žalosno da mi danas nemamo, pa da mi Bog prosti, osim Harrisonovog cvijeća, pravi film o Vukovaru, a imamo, na primjer, i Hosovu štafetu smrti iz Vukovara i mnoge druge teme koje su vrlo, vrlo bitne. I zato ja mislim da slažem se da ne treba ići džonom na nikoga ad hominem, ali važno je da se vrijednosti i Domovinskog rata u kulturi itekako promiču na ispravan način. Hvala, gotovo. Vi ste htjeli replicirati i završimo to. Ja se slažem da treba promicati vrijednosti Domovinskog rata i naše povijesti i to hrvatski umjetnici rade u različitim medijima. Ali nemojte iznositi neistine. Evo, neki dan na jednoj lokalnoj televiziji jedan gospodin koji je isto blizak vašem Domovinskom pokretu besramno iznosio neistine da njegov film dokumentarni nije financiran. I onda se javio moj prethodnik, gospodin Hasanbegović, u tu emisiju i isto tako lamentirao da film o poginuloj djeci od Domovinskog rata nije financiran, nije se prijavio na natječaj. Dakle, nemojte iznositi neistine, provjerite podatke, nemojte huškati gotovi ljude. Smo. Samo kratko možete odgovoriti, idemo dalje. Ja ću uvažiti bilo kakvu kritiku s ove strane kada ta strana bude konačno provodila hrvatsku politiku i hrvatsku kulturnu politiku i kada ne bude radila protiv svoje države, nego prepoznala da je Hrvatska samostalna država. Pa ja ću vam reći, znate, stječe se dojam... Pogledajte gostovanje hrvatskih umjetnika u Evropi. Vaša suradnja sa Ministarstvom kulture Republike Srbije je sramotno. Koja suradnja? Vi ste surađivali sa Ministarstvom Republike Srbije u filmu Dijane Budisavljević. Vaša suradnja? Jeste li niste? Ne. A je li? Iznosite neistine. Onda su svi ti izvještaji da ste surađivali s Ministarstvom Republike Srbije koje je prenosila javna televizija netočne. Pa demantirajte ih. A ko je prenosio? A piše da je film snimljen u suradnji Ministarstva kulture. Ko je surađivao? Ministarstvo kulture Republike Srbije. Nemate ni na jednoj, niti na jednoj špici. Hrvatskog filma nemate Ministarstvo kulture. Malo se informirajte. Pa ja mislim da se vi morate jako informirati. Ili nemojte više ljudima govoriti neistine u oči. Nemojte neistine iznositi. U redu, završili smo s tim. U ovim kritikama oko davanja potpore, kulturni radnici kažu potpore se daju temeljem zarada prošle godine. Što znači oni koji su više zaradili, više su dobivali potpore. Da li smatrate takav model prihvatljiv ili neprihvatljiv? Gospodin Vukšić, pa ćemo dalje početi. Pa mislim da treba gledati na one koji nisu imali prilike. Može biti da je prije 3 godine taj samostalni umjetnik, jer kruh samostalnog umjetnika je kruh sa 100 kora, ne sa 10 kora ili 9 kora, kako kažemo, da su zarađivali više. Naravno da ovdje ne možemo uzeti nekakav pravičan metar i po tom metru podijeliti. Ali mislim da su trebali svi samostalni umjetnici koji imaju status samostalnog umjetnika dobiti jednake potpore, bez obzira koliko su zarađivali. Zbog čega? Zbog toga što se nije, ja bih onda uzeo recimo 10 godina, prosjek od 10 godina i vidio koliko je tko zarađivao kad bi se išlo. Mislim da je to jedna administrativna mjera bila pogrešna, ali kažem da u tome se nije moglo utjecati
u isti tren, nego se trebalo dati svim samostalnim umjetnicima jednako, jer 4000 kuna koliko je potpora ili 3260, ne znam koliko je bila potpora, nije puno, hvala. Ali slažem se sa kolegom koji je rekao, ali dobivali su one koji nisu smjeli dobivati. Ja mislim da je jedino bitno da tu uvijek imamo u fokusu čovjeka i da svi naši samostalni umjetnici ne budu zaboravljeni sa strane države i da se tu ne dogode onda neke situacije koje se ne bi smjele nikako dogoditi, da ako netko se bavi s još nekim dodatnim pričama, odvrtanje, zavrtanje žarulja i otprilike, ne znam, u toj nekoj dimenziji glazbenog izričaja, a onda isto dobiva od države potporu, mislim da to nije pravedno. I evo, tu je baš riječ, ono, neka bude pravedno. To je to. Vratila bih se opet na ovu nacionalnu priču, dakle priče oko toga kako su umjetnici plaćeni. Mislim da se to treba prije svega obratiti i sindikatima i kroz neke niže razine. Dopustite da kažem do kraja. Ne, ja vas pitam, kulturni radnici su tvrdili da je kriterij da se dobit prošle godine ili prihod od prošle godine uzima kao osnova za dobivanje potpore. Pa su oni koji su slabije zarađivali dobivali manje, oni koji su zarađivali više dobivali vin. To tvrde kulturni radnici. Da li je po vama takav model prihvatljiv ili ne? Apsolutno su neprihvatljivi svi modeli današnje vlasti i vlasti koje su gurale SDP, HDZ i njihove metastaze u zadnjih godina koliko oni vladaju državom, a koji se tiču nepravednog odnosa prema bilo kojem radniku, pa tako i umjetničkim radnicima, to ćemo promijeniti. Ono što želim reći, vratimo se na nacionalnu razinu. Gospodin Vukšić je spomenuo kako je on za slobodu izražavanja, on objašnjava hrvatskoj naciji što je umjetnost. Svi mi dobro znamo što je umjetnost i ja sam prva koja će se založiti uvijek za slobodu svaku, tako i za slobodu izražavanja. Ali ti pseudo autori koji sebe nazivaju umjetnicima, ja im to dajem pravo da se oni tako nazivaju, koji su očito malo isfrustrirani, svoje frustracije ispoljavaju kroz kazališne daske ili svoje tekstove. Ja dajem njima pravo da se oni tako izražavaju, da oni tu umjetnost furaju. Ali neka je stave na slobodno tržište, znate? Na tržištu se onda mogu nadmetati i koliko ljudi su spremni platiti za te njihove, neki će reći bljuvotine, ja se tako neću izražavati, ti ljudi će onda zarađivati dostatno za svoj život. Sve što Hrvatsko ministarstvo kulture financira mora biti u skladu sa nacionalnim interesima. Dobro. Gospođo ministrice. Prvo, mjera za samostalne umjetnike bila je komplementarna, da odgovorim na to pitanje. HZZ-u, dakle, dvije kategorije, ekvivalent punog radnog vremena i pola radnog vremena, ali treba znati paralelno s tim, svih 80-85 milijuna kuna programskih sredstava ostala je u sektoru bez obzira na zaradu. Ovo je bila samo komplementarna mjera Hrvatskom zavodu za zapošljavanje. A ne znam je li mogu sad replicirati gospođi Krišto, Vidović Krišto. Možete, ili ne. Možete, jeste digli ruku već. Ali digla mislim, teško mi je ovo shvatiti jer ja ne razumijem tu metodologiju kojom biste vi u demokratskoj državi procjenjivali ko će snimiti kakav film, izdat koju knjigu i napraviti. Ja vidim da biste vi to radili. Dakle, ali ja ću vam na to jako rado pokazati. Odgovorit ćete. Dakle, postoji jedan veliki broj programa koje financira Ministarstvo kulture, koje ja, da sam članica vijeća, vjerojatno ne bih podržala. Ali u demokratskoj državi o tome odlučuju kulturna vijeća i neovisni stručnjaci i to tako treba biti. U budućnosti ću vam pokazati kako se to radi. Hvala vam na pitanju. Ja se nadam da nećete biti u prilici, jer se nadam da smo se mi 90. odlučili za demokraciju i da nije vrijeme za cenzuru. Mislite da ćete veličanjem totalitarnog sustava veličati floskulama i puškanjem? Vi ćete meni govoriti čime ću se ja baviti. Pa kažem, nemojte malo se smirite, jako ste neprimjereni. Ja sam ljubazna prema vama, a vi postajete malo veličam totalitarni režim. Jesam li ja dopustila da se veliča jedan od tri kraka ekstremne ljevice, zvani komunizam? Pa recimo u Rijeci. Gdje? Ajde recite, koji prijedlog? Dobro, gospođa Vidović Krišto. Malo ste se zaigrali. Spustio sam, sad je dosta. Ajmo ovako. Ja sam se zaigrala na temelju svog vremena. Gospođa se zaigrava sa novcem iz državnog proračuna i hrvatskom kulturom. Sad je dosta. Vi ste htjeli replicirati, gospodin Vukšić, kome? Ja sam gospođi Krišto. Izvolite. Prije svega, Viktor Igoja je rekao spasimo slobodu, sloboda će spasiti sve nas. Prvo, država ne može biti arbitar što je nacionalna umjetnost, što nije nacionalna umjetnost. Ne postoji nacionalna, ne nacionalna umjetnost. Umjetnici stvaraju umjetnost. I kada država to sudi, vi biste uveli staljinizam. Ovo je desni staljinizam. Bilo kako, staljinizam, fašizam, što god. Ovo je nešto prestrašno što čujem od ljudi koji žele doći na vlast, da bi oni određivali što se smije pisati, što se ne smije pisati i što smije država podupirati. Mali sad, povijesti, dakle, tri kraka ekstremne ljevice su fašizam, nacionalsocijalizam i komunizam.
meni pripisivati nešto poput tih ekstremno lijevih ideologija je smiješno. Sad ste izgovorili upravo tu ideologiju. Koju sam izgovorila ideologiju? Pa u tom da, ćete, da država treba određivati što se smije financirati, što se ne smije. To je... Ja sam rekla sljedeće, da se iz državnog proračuna u svim normalnim zemljama, počevši od Belgije, Argentine, Izraela i nastavite niz, iz državnog proračuna financira ono što je u skladu sa nacionalnim interesom. Ne možete vi veličati agresorsku vojsku i pljuvati po dragovoljcima koji su branili Hrvatsku od agresije, financirati iz državnog proračuna. Pa to nigdje nema. Ja bih išao na novu temu, molim vas. Može. Vi ste htjeli kome replicirati? Vi ste htjeli kome replicirati? Ja samo molim gospođu Vidović Krišto da ne iznosi neistine. Ja vas molim za početak meni da kopate. Danima, tjednima, mjesecima nećete naći detalje. Ali vi meni niste predmet interesa. Vi meni niste predmet interesa. Zašto bih ja kopala? Kao vašem predsjedniku, vašeg pokreta. Zašto bih ja kopala po vama kad niste predmet interesa? Ali prihvatite da živimo u demokratskoj državi. A ovi primjeri Argentine, Belgije, pa ne možete se tako napacivati floskulama. Pročitajte malo njihove programe, pa ćete vidjeti jesu li to floskule. Ja se za razliku od vas bavim istraživanjem kulturnih politika. Cijeli svoj život i radim vani i jako dobro znam modele financiranja. U demokratskim Rijeka bila Europska prijestolnica kulture i još uvijek je. I da li je to po vama dobar projekt ili kao što su ga neki nazvali komunističkim dernekom? Gospodin Miletić, ja mislim da tu isto treba stati s obje noge na zemlju, ako ikako moguće, pokušati biti objektivan. Slažem se da je umjetnost nepredvidljiva i da nije dobro da ju itko svojata. No ono što je očigledno u priči EPK vam je sljedeće. Da je DORH umješan unutra, vidjet ćete narednih dana, još će toga izaći van. Kako mi imamo informacije da DORH je još dublje ušao. Jučer je direktorica podnijela neopozivu ostavku, očigledno su je stisnuli. Cijela ta priča nas Riječa nam je vrlo simptomatična da jedan Damir Urban koji je ikona umjetnosti u Rijeci, čovjek je morao iznajmiti autobus bez krova na agregat i iz protesta, vjerujte mi, ja dolazim iz Rijeke, imati koncert po riječkim kvartovima jer ga nitko nije kontaktirao konkretno u ovoj priči EPK. Mnogi drugi umjetnici, da ih sad ovdje ne idem direktno spominjati, su konsternirani da se cijeli EPK pretvorio u jedan privatan projekt gdje su se namirili određeni ljudi i gdje uistinu nedostaje poštenja i transparentnosti do kraja. Hvala, gospođo Karolina Vidović-Krišto. Vaše mišljenje o EPK? A zamislite koja je to sprega koja se provlači kroz svih ovih godina postojanja Hrvatske države. Uvijek je sprega ostatka totalitarnog tog nasljeđa, znači tih ljudi koji nažalost nisu lustrirani u javnom sektoru, sa malverzacijama financijskim. Uvijek je povezano. Hrvatska gospodarski ne može krenuti naprijed dok se ne dogodi lustracija. Prije svega pravosuđa, a onda cijelog javnog sektora. A projekt EPK dobar ili komunistički dernek? Projekt, pa vi se volite tako izražavati na nekakve čudne načine. Ja to izbjegavam, volim se držati činjenice. To izraz je dakle, gospodin vašeg Miletić, predsjednika. Gospodin Miletić, vi to sada volite potencirati. Ja bih se sada držala činjenica. Što je to po vama? Evo, EPK, dobar projekt ili, kao što je vaš predsjednik stranke rekao, komunistički dernek. Znači, to je katastrofalan projekt. To je sramota za Hrvatsku državu. A ovo što se događa vezano s financijske malverzacije je najbolji dokaz da je uvijek sprega tog što ne valja. To je, uvijek vam je to borba dobra i zla. Da je uvijek na strani zla i malverzacija i krađa i pronevjera. Ja ću se vratiti kasnije na projekte PK kad mi vratite onih 20 sekundi koje ste mi ukrali. Vi ste sad na redu. Dakle, od početka komuniciramo. Projekt je u nadležnosti grada. Oni su autonomni u određivanju programa. Meni je žao da je došlo do ovih poteškoća. Došlo je zbog objektivnih, ali očito i subjektivnih razloga. EPK je bio stotine programa. Dakle, nekih uspješnih, nekih manje u planu, manje uspješnih. 350. Obnove muzeja, obnove dječje kuće, kazališnih gostovanja. Uspjela se u veljači realizirati Need Company, izložaba. Paralelno s tim, taj projekt očito imao i nekakve neuspješne svoje dijelove. To je tako. Dakle, sad će se okrenuti u ovoj situaciji onome što je fokus post-COVID produkcije u Hrvatskoj. Dakle, maksimalnom angažmanu hrvatskih umjetnika, hrvatskih kazališta, nema mobilnosti, nema međunarodne suradnje. I slažem se da je zapravo po meni najveća pogreška bila da se nisu puno više oslanili na riječke umjetnike i riječku kulturnu, a posebno ovu suvremenu urbanu scenu. Ja bih se osvrnuo na ovo što vi kažete, da li je to bio komunistički dernek. S druge strane, citirao sam. Da, to je rekao gospodin Škoro. U potpunosti se ne slažem da li bio komunistički. To je bio umjetnički
happening. Gledao sam otvorenje, nisam nažalost bio na ostalim priredbama i mislim da umjetnicima treba dati slobodu, kao što sam rekao i prije. Ja mislim da u početku, da ovo što je rekla ministrica, da se trebala i država u potpunosti uključiti u znači taj veliki kulturni projekt. Minuta trebao ima, nisam ja repliku imao. Pa brojila vam se, imali ste... Ne. Gospodin Miletić, vi sad koma želite replicirati, gospodin ministrici? Ministrici, da. Dakle, projekt je neuspio zato jer je oko 70 milijuna eura koštao. Dva mjeseca puna za vrijeme trajanja COVID-a, 350 projekata ministrice. Oni su bili nesposobni, njihov tim, EPK, da napravi običan live. Nijedan program, dakle, potpuno su bili mrtvi puna dva mjeseca. Sad su krenuli. Dakle, ministrice, to je nedopustivo. To je prestrašno da ekipa koja je dobila ogroman novac, Mislave, za to da nisu bili sposobni live uključiti i evo napraviti jednu predstavu, bilo šta, koncert live. To je katastrofa. Gotovo, sad svi. Ja se tu slažem i to je bila i moja kritika i gradonačelniku i voditeljici projekta. Mislim da se uopće nisu snašli u COVID-u u trenutku kad su svi drugi umjetnici bez takvih resursa pokrenuli se, radili online, pronalazili svoju publiku. Tamo se mjesec dana nije čak ništa objavilo niti na web stranici. Mislim da je to bilo jako, jako loše. A sad, kažem, revidirali su program i meni je drago da će se ta sredstva iskoristiti za angažman hrvatskih umjetnika koji nisu mogli stvarati za vrijeme ovog perioda. Vi ste htjeli replicirati, pretpostavljam? Da. Dakle, kada se spominje da je to povezano sa komunizmom, ja ću vam jasno reći da bi se Hrvatska, s obzirom na to da smo članica Europske unije, trebala nekako i držati tih nekakvih civilizacijskih dostignuća, kao što su osuda nacionalsocijalizma, fašizma i komunizma. Dakle, sva tri kraka te ekstremne ljevice su osuđeni od Europske unije. Zamislite kome bi moglo na pamet pasti da se veliča jedan od ta tri kraka ekstremne ljevice koji je izravno kriv za sve nedaće koje su se dogodile u Hrvatskoj zadnjih više od 80 godina. Dakle, to je apsolutno izvan europskih civilizacijskih dosega. Gospodin Vukšić, pa onda vi. Prvo, vidim da bi gospođa Krišto zabranila zvijezdu. Vidim da bi gospođa Krišto sve smeta što je bilo ono do 90. godine, da bi izbrisala povijest 45 godina. Prije svega, mi trebamo razgovarati u kulturi. Mi ovdje razgovaramo kao da smo ministarstvo policije i kao da smo ministarstvo cenzure. Ono što se dogodilo u Rijeci je trebalo, po meni, se trebalo uključiti jednako država kao i grad. Od početka, od samih početaka. Okay, jer gotovo, to nije samo stvar Rijeke. Prosti. Vi možete odgovoriti, pa ministrica, pa vi. Sad ste vi na redu. Ajde, pustite, molim vas, da vi interpretirate to što sam rekla. Ja sam rekla to što sam rekla i vrlo sam jasna u činjeničnom argumentiranju istoga. Dakle, vaš predsjednik je veličao, čak i pozivao zašto tadašnje udbaške strukture nisu ubili više djece, devetogodišnjih curica, Rozmari i tako dalje. I vi meni sada idete docirati. Ja nisam se Beljak, ja sam Branko Vukšić. Ja vas molim, prema tome... Ja sam ponosna na to tko vodi domovinski pokret. Ako se vi sramite gospodina Beljaka, onda bolje da izađete iz ne sramim, ili ali da kažete ja sam Branko ja sam Vukšić. Nezavisan. Prije svega ja se sramim Miroslava Škore, koji je širitelj mržnje. Ma, Thompson, nemojte, Miroslav Škoro, tako je. Tako. U redu, gotovo. A što ćete vi biti mjerilo? Otkud ste vi mjerilo? Po čemu? Gospodin Vukšić, polako. Ja ću samo kratko odgovoriti. Potpuno mi je neprihvatljivo to stalno ljepljenje etiketa. Dakle, kao prvo, kao osoba, i to sam više puta rekla, neprihvatljivo mi je da danas netko veliča zvijezdu pod kojom je napadan Vukovar ili moj rodni Dubrovnik. Kad umjetnici progovaraju o nekom vremenu, oni se prema njemu odreću sa jednom ili drugom distancom. Međutim, vaš predsjednik pokreta je ponovo jučer, vi ste šampioni lažnih vijesti, objavio na Facebooku zvijezdu koja nikad nije realizirana. Zašto to radite? Zašto huškate ljude Gotovo. I iznosite neistine stalno? Ja bi... Možete nađite neki sadržaj i govorite činjenicu. Odgovor pa ste... Vaše i od vašeg partnera, gospodina Vukšića, stalno ponavljanje da ja huškam, da mi govorimo neistine. Vi to možete ponavljati... Je li postavljena zvijezda ili nije? Ajde koju ste jučer objavili? Ajde se strpite malo. Recite hrvatskoj javnosti. Ajde se strpite malo. Znam da je to teško. Znam da je teško prihvatiti da netko smije ovdje sjesti i govoriti ono što vi ne želite ali recite, priznati je li ta... i čime se vi ne možete pomiriti. Ajde sad, ali to vam je blagodat istinu. Demokracije. Mi smo se izborili za to da ja vama mogu reći da vi iznosite neistine, da radite na štetu Hrvatske. Ali je li postavljena zvijezda ili nije? Zašto ne kažete istinu?
Ja je li ona bila istinu. Na tom nekada? Vi ste odobrili tu, taj projekt. On nije realiziran radi vaše politike ali COVID-a. Ali je li bila? Ajde, prestanite dobro, vrištati. Jel možete, ne vrištite, non-stop. Gospođo Vidović Krišto. Ne, prvo, i vi ste njoj upadali u riječ. Nekom upadali. Vi, ali ne, je li ne, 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 postavljena ili nije? Možete li reći običnu istinu? Ajde, vrištati. Evo, ja bih. Dobro, možete u redu. Obična istina je da zbog politike COVID-a HDZ-a ta zvijezda nije realizirana. Iako je bila i predviđena, iako je trebala biti. Gotovi. Sad ste vi, kome hoćete replicirati? Molim vas, evo, ministrici i cijeloj hrvatskoj javnosti. Ministrice, mene je posebno šokiralo, evo baš govorim kao i uvijek istinu i mislim da je istina najvažnija. Osobno sam bio kod pročelnika Šarara sa još jednim svjedokom i molio sam ga da uključimo riječkog imama, pastora Grlja, Hajrudina Mujkanovića, pastora Đorđa Grlja i da se mi kao katolici uključimo u projekt. I rekao mi je pročelnik, može sve napravi, napiši, ja sam za, mi smo otvoreni ovo ono. Mi smo kao ekumenski odbor u gradu napisali, predložili, nije nas se zvalo nikada, do tjedan dana prije početka MPK. Dakle, katastrofa. Dobro. Ostat ćemo kod vas. Da li bi po vama predstava o kritici domovine bila umjetnost ili provokacija? Ja bih trebao biti književnik, odnosno kritičar, konkretno i čovjek struke, da mogu o tome govoriti. Ja sam čovjek emocije. I kada vidim, ako, na primjer, se kritizira hrvatske branitelje ili s kojima sam jako povezan tijekom čitavog svog života posljednjih 20 godina, mnogi moji prijatelji su 91. iz grupe, iz armade, otišli brani domovinu i normalno je da mi smo svi, barem ja, bića emocije i da onda to drugačije gledam. Ali držim da su se hrvatski branitelji borili za slobodu svakoga čovjeka, pa čak i za onog čovjeka s kojim se ja ne moram slagati u ničemu, pa u ovom slučaju i na načinu na koji oni komuniciraju takvu tematiku oko evo, ove situacije. Vaše mišljenje predstava o kritici domovine, da li bi to bilo umjetnički izrčaj ili provokacija? Bavarska, koja je moja zapravo prva domovina, jer sam tamo nakon što sam rođena u Vukovaru odrasla i školovala se, tamo postoji jedan štatsministerijum für digitales. I on vam po određenim kriterijima određuje što je vrijedno biti financirano iz državnog proračuna na području kulture i medija. Ja mislim da se moram stvarno pomiriti s time da s moje lijeve i s moje desne strane sjede ljudi koji su naprosto, ja to razumijem, nisu u stanju razumjeti demokraciju. Nisu u stanju razumjeti demokratske nekakve pojmove, slobodu, osudu onoga što je zlo, osudu onoga što je sve nažao demokracije. Ja to moram razumjeti i ja ću se stoga sada stvarno tome prilagoditi. Njih treba naprosto, ja mislim da treba gospođi pomoći da se ona riješi onoga što nje očito veliki teret, a to je biti ministar u demokratskoj, slobodnoj i suverenoj državi. Ne, s desne strane. Ne, nas dvoje ispadamo jedina oporba ovdje. Opet se pokazalo da su oni vrlo udruženi i zajedno. Ja sam vas pitao, evo, ko vama osobno da idete gledati predstavu. Da. Predstavu o kritici domovini. Da li bi po to vama bila umjetnost ili provokacija? Pa kritika po sebi ne mora biti ni umjetnost ni provokacija. Iskreno, vaša pitanja su malo neobična, ali evo, odgovorila sam. I vaši odgovor isto. Izvolite vi. Ja ću ponoviti ono što sam puno puta o tome rekla. 90. godine smo se odlučili za demokraciju. Odlučili smo se živjeti u demokratskom društvu. Uloga ministra kulture u demokratskoj državi nije uloga cenzora. Dakle, ponekad će se događati neki umjetnički projekti, kulturni projekti s kojima se ja kao osoba, kao Nina Obuljen-Koržinek, ne slažem. Možda čak i mene vrijeđaju u nekom dijelu. Ali u demokratskoj društvu, u demokratskoj državi, svatko ima pravo na slobodu izražavanja. Ponovit ću, pogledala sam jutros program i recimo vrlo mi je indikativno da vi spominjete slobodu znanstvenog istraživanja, ali nigdje ne spominjete slobodu izražavanja. Sloboda izražavanja je ono što smo u Hrvatskoj i u drugim totalitarnim državama čekali do 1990. i moramo se naučiti s tim živjeti. Gotovo. Htjeli ste... Ja sam još minutu, nema. Ne, dobit ćete samo da odgovori, gospodin. Ajde vi, gospodin Vukšić. Neću zaboraviti. Ja sam 20 godina bio kazališni kritičar. Mogu nešto o tome govoriti, ali ne mogu konkretno, ne znam na koju predstavu ste mislili i na što. Sasvim sigurno da kritika nije nešto što je ili hvalospjev domovini ili je hvalospjev predstavi koja se izražava kritički prema domovini. Predstave koje su rađene do 90. i nakon 90. gledao sam ih uglavnom sve predstave koje su radile. One do 90. su bile daleko kritičnije prema domovini, pod navodnicima domovini.
U ostalom, niti jedna predstava nije govorila o državi Hrvatskoj, niti o državi Jugoslaviji, nego predstave su govorile uglavnom o tome što ne valja tada do 90. ili što ne valja nakon 90. godine. Umjetnički izražaj je izražaj koji moramo dopustiti umjetnicima, osim kad se širi mržnja, osim ono što je propisano Ustavom da se ne smije događati. A druga stvar, Ne, imate minutu ako se ne može... Vi sad hoćete repliku. Da, ovo vezano uz malo prije iznošenje, slobode i tako dalje. Zanimljivo je da od 2017. godine Ministarstvo kulture godišnje recimo izdvajalo 10 milijuna kuna za razne projekte. I u moru tih raznih predloženih projekata našla se i jedna kazališna predstava, jedno uprizorenje koja se zove Bitka za Vukovar. Ujedno jedina braniteljska kazališna predstava, jedini braniteljski projekt ponuđen na tom natječaju i zamislite, u njemu se njeguje hrvatska kulturna folklorna baština i eto, baš taj projekt, za razliku od svih ostalih, a tražili su oko 8 do 10 tisuća kuna, nije nikada financiran od dotične gospođe pored mene. Ja bih, koliko god će to ispadati osobno, prije gospođa Krišto rekla da ne razumijem što je sloboda, što je demokracija. Da. Izgleda da ona ne razumije. Kad sam bio saborski zastupnik, iako se s gospođom Krišto ne slažem ni u čemu, ja sam branio njezino pravo na govorenje. U Saboru javno dokazao koliko sam velik demokrat, što ona nikad ne bi. To je stranka koja želi zabraniti. Zato što ste u stranci koja zabranjuje, koja bi proganjala... Pa šta mi pričate? Pa stranka? Vi ćete govoriti kako da smo mi. Pa da se malo smijete. Gotovi ste, gospodin Vukšić, gospođa Obuljen Koženog, htjeli ste replicirati? Meni je teško ovako, jer to se stalno kao obrazac ponavlja. Dakle, kažem vam, preko možda osam... Možda zato što je istina. Vrlo jednostavno. Dakle, preko 8 tisuća... 100 puta ponovljena laž nije istina. Onda, može, gospodin Vukšić. Ako mogu reći, dakle... Preko 8000 programa financira Ministarstvo kulture godišnje, samo programska sredstva sa preko 90 milijuna kuna. I vi uvijek izvadite, ja ne znam, jedan, drugi, treći primjer i onda izvadite od toga i radite zapravo jednu veliku mega laž. Isuse Bože, je, šta je vama? Ne, daj sad malo, ne. Bog vam pomogao, smirite se malo. Bog pomaže cijeli život. Ne brinite se vi za mene i zapravo stvarate jednu pogrešnu sliku. Uloga ministarstva je stvarati okvir da ljudi mogu, da umjetnici mogu djelovati. Samo malo. Dobro, kad sam već kod umjetnosti, gospođa Karolina Vidović-Krišto, da li država treba financirati umjetnička djela, primjerice Olivera Frljića, koji tematizira i zločine koji su počinili Hrvati? Dakle, Hrvatsko ministarstvo kulture, ponovit ću, po uzoru na sve demokratske zemlje koje znaju kako se raspolaže državnim sredstvima, ja ću to rado gospođi pokazati kada dođemo u priliku i budemo obnašali vlast, nije dovoljno 60 sekundi da vam na to pitanje odgovorim. Ali jeste li vi gledali tu predstavu? Ja vas pitam, ja nisam u studiju. Ja vas ne smijem ništa pitati. Dakle, ja tu predstavu nikada ne bih pogledala. Ja nikada ne bih dopustila da se vrijeđa bilo čija vjera, a da se to vrijeđanje vjere financira iz državnog proračuna. Mene duša boli za tog čovjeka, ja molim za njega. Njemu nije dobro. Jer osobe koje takve stvari rade, nešto nije u redu. Dobro. Hrvatska država takve stvari financira kako bi netko iz svoje frustracije vrijeđao ljude po njihovoj vjerskoj ili nacionalnoj osnovi. Gospodine Miletić, vi imate pravo da odgovorite. Nemam. Hvala vam. Evo, ja bih rekao da možda čak sad nešto prvi put danas, nešto opasno. Ja kao Marin Miletić financirao bih to u onoj mjeri proporcionalno koliko financiramo filmove, dakle, koji govori o zločinima koje smo mi pretrpjeli u Domovinskom ratu. Dakle, ako imamo da je 325 civila stradalo u Domovinskom ratu, što je užasno da je jedan čovjek nedužan stradao, katastrofa u svakom pogledu, a onda imamo da 15.486 hrvatskih branitelja i civila zajedno je poginulo u Domovinskom ratu, zajedno sa 1000 nestalih, onda bi ja kao država rekao, ok, u toj mjeri financirat ćemo naravno istinu u svakom pogledu, ali onda istinu i u ovoj dimenziji. Evo, samo to. Gospođo Koženak. Meni je teško ulaziti u ovakve rasprave jer zaista ponovit ću, ja znam da to previše puta sam već rekla, u demokratskoj državi se ne financira kultura na takav način. Jednostavno, konkretno recimo, od kad sam u mandatu, mislim da nijedna predstava redatelja Frljića nije financirana, koliko ja poznam, ali vi vidim baratate svakojakim podacima pa biste mogla možda i to doći.
Ali nije to bit. Dakle, sloboda izražavanja je temelj demokratskog društva. U kulturi i umjetnosti ponekad otiđemo i malo dalje nego bismo otišli u običnom životu. Naše je pravo svakog građanina da neki sadržaj konzumira ili ne konzumira, da neku predstavu pogleda ili ne pogleda, neki film pogleda ili ne pogleda, neku knjigu pročita ili ne pročita. Mi se moramo zalagati za slobodu, a u odlučivanju o kulturi i umjetnosti, upravo zato da ne bi postojala politička arbitrarnost, pa kad je SDP na vlasti da financira svoje, kad je HDZ svoje, to moraju raditi neovisni stručnjaci. I to je bit demokracije. Gospodin Vukšić, vi možete odgovoriti, pa ćete replicirati, gospođo Hrišće, vi. Prije svega, u vrijeme, kako one vole reći, crnog ili crvenog mraka, postojalo je politički teatar koji se zvao KPGT. Kazalište, gledalište, pozorište ovoga. I u ono vrijeme se moglo progovarati kritički o politici. I u ono vrijeme se moglo kritički odgovarati o partizanima. Tako i danas. Ja sam gledao neke Frljićeve predstave i puno su mi bolje političke predstave nego što su, recimo, dvije, tri koje nisu bile političke predstave koje je režirao. S tim da se ja ne trebam složiti sa onim što on govori. Ali mu dajem pravo da govori. Tako dugo dok ponavljam, dok ne širi mržnju, dok ne iznosi laži, ono što je recimo jednu predstavu koju sam gledao u Kerempuhu, je bila vrlo prihvatljiva, nekome neugodna. Bili su prozivani kulturni radnici na tome sceni. Okay. Bili su na nekim organima napisana imena nekih ljudi. Gotovi ste. Vi ste htjeli replicirati? Apsolutno sam za slobodu, ali evo konkretno ministrice, u mom gradu, ja sam rođeni Riječanin, dakle, cijela ekipa je posložila priču da se isključi nas. Kultura nije samo jednosmjerna. Kultura je kršćanska kultura i toliko duboka na koncu na tekovinama kršćanstva cijeli je zapad izrastao. Sad ne moram uopće u to ulaziti, to znate i vi i ja. Ali dakle, nevjerojatna je činjenica, to je činjenica ministrice, nas se izbacilo u doslovnom smislu, ekipa se posložila i to je to. Dakle, ljevica se voli folirati da su otvoreni, napredni, tolerantni, no kad uđete blizu njih ispadne da su ipak sve nešto drugo. Barem u nakon ministrice, vi ćete odgovoriti, pa onda vi možete replicirati. Ja ću se kratko referirati. Ja se slažem da je sigurno jedna od najvećih manjkavosti Riječkog projekta bila upravo ta da su izostavili, da nisu pokazali širinu, ali ponovo, s obzirom da kao ministarstvo nismo utjecali na program, ja ću se suzdržati s ove pozicije, komentirati bilo što vezano uz sadržaj. Međutim, slažem se s vama da kultura mora biti uključiva. To je najvažnije. Ona mora otvarati prostor dijaloga, ona mora uključiti sve. I što više budu se sukobljavale različita mišljenja u kulturi i umjetnosti, manje će biti nemira u društvu. Hvala, gospođa Karolina Vidić-Krišta. Ovo je gotovo nepodnošljivo slušati ovakva izvrtanja. Dakle, s lijeve i krajnje desne strane sjede ljudi kojima su puna usta slobode u kulturi. Pa recite zašto onda cenzurirate istinu, medije i činjenice faktografske? Mi da smo krenuli sada najprije s medijima, ja ne znam koliko bi vam uopće ljudi htjeli slušati jednu sekundu vašeg pseudozalaganja za umjetnost u slobodu, umjetničku slobodu. Vi cenzurirate medije, povijesne činjenice, ne dopuštate istraživanja, ne dopuštate rasvjetljavanje vaših malverzacija, gotovo, vlade SDP HDZ-a, a puna su vam usta pseudo umjetnosti koja ima samo za svrhu plaćanja hrvatske države ja vas nacije. Molim. To je sramo. Karolina Vidović-Krišta, ja vas molim. Imali ste 30 sekundi, sad vi možete odgovoriti, onda ste vi, gospodin Vukšić. Čini mi se kao da prepoznajem nekako duh tih vaših bilježaka, ali optužiti, ne znam jeste optužili mene kao osobu. Ja nikoga ne optužujem, nego ja jednostavno skeniram stanje i hrvatski državljani to vide. Skeniram stanje, meni ne pada na pamet Vidović, bilo koga optuživati. Za cenzuru, vi sami sebe optužujete. Možete stati da odgovori, pa idemo dalje. Jako teško mogu pronaći, međutim teško je odgovarati kad vi tako plasirate te neke teze, parole. Ajde da vidimo. Dakle, da, bilo bi dobro. Što je... Što smo cenzurirali? Koga smo cenzurirali? Kad, pa recimo istraživanje o Jasenovcu ste cenzurirali. Kad? Recimo, kako? Da čujem, ajde dajte neki konkretan podatak. Mi potičemo znanstveno istraživanje. Dakle, financiramo znanstveno istraživanje. Da čujem, pa cenzura je teška riječ, to vam je kazneno djelo. Trebali ste nego... Da čujem. Koja istraživanja? Gotovi smo. Mi govorimo dvama gotovi različitim jezicima i Bogu ne, hvala da je tako. I Bogu hvala da je tako. Bogu hvala. Gotovo, vi ne baratate činjenicama. Gotovi smo. Gospodin Vukšić, kome replicirati? Kolegi, dobro. Vrlo kratko ću.
kultura i umjetnost su postojali davno prije kršćanstva. Samo da ne bi da je sve nastalo kršćanstvo. To je to. Gotovo. Ok, možemo o mediji. Možemo samo još kratko. Hrvatska ima 5 nacionalnih kazališta, Hrvatskih narodnih kazališta. Smatrate li da je to primjereno ili trebamo reducirati taj broj? Možete vi početi prvo. Ja sam apsolutno za 5 nacionalnih kazališta i uvijek ću poticati da se kulturna politika što više širi, jer ona je i jedna od grana gospodarskog napretka naše države. Ono što je ovdje važno naglasiti je da dotične gospode s lijeva i krajnja desna zapravo su iz onog miljea koji je svojedobno, koliko se sjećam za vrijeme Biškupića, oni su potpisali HDZ tada, odobrili financiranje projekta knjige Snježane Kordić, Jezik i nacionalizam, kojim se zapravo negira postojanje hrvatskog jezika. To je među ostalom meni došla kao informacija vezano uz rad HDZ-a i SDP-a. Druga stvar, sjetimo se sramotnog oporezivanja zbirki dokumenata pokojnog generala Slobodana Praljka. Čovjek je ponudio 16 knjiga, ukupno 16 knjiga. A ko se borio protiv toga u Saboru? Čestitam. 16 knjiga izvornih dokumenata, ali ova dotična gospođa je rekla da je to šund i čovjek je morao dizati kredit od 460.000 kuna da bi platio ovu ocjenu da je to šund. Dakle, dobro, mi smo u situaciji gotovi smo, da knjiga koja gotovi, je prihvaćena gotovi je odbijena. Bili smo oko HNK razgovarali, 5 nacionalnih kazališta. Da li smatrate to primjerenim ili bi trebali to reducirati? Ja ću reći, mislim da radi hrvatske javnosti treba poslati neke poruke vezano uz budućnost. Mi smo u našem programu napisali da ćemo u prvih 6 mjeseci donijeti novi zakon o kazalištima. U velikoj mjeri je pripremljen. Mislim da je pitanje broja nacionalnih kazališta manje važno, ali je važno da se sustav kazališnika u jednom dijelu ostao zarobljen u nekoj nezavršenoj tranziciji, prilagodi današnjem vremenu i predvidjeli smo brojne iskorake. Ali moram reagirati i na ovo što je gospođa rekla. Dakle, toliko puta je ponovljena ta neistina da je u bilo kojem dopisu ispod kojeg je bilo moje ime, bila riječ šund. Dakle, vi ponavljate neistine i moram koristiti tu riječ, zapravo huškate ljude kontinuirano. Dakle, nađite mi taj dopis i kopiju. Nemojte gledati te svoje bilješke koje vam je netko napisao. Nemojte mi zapovijedati, pa smirite se malo. Ja sam vrlo mirna. Dakle, kažem vam, to je notorna neistina. Gotovi smo, gospodine Vukšić. Koju smo puno puta već demantirali, a vi je uporno ponavljali. Gospodine Vukšić, pa onda vi. Ja sam bio u Saboru kad se 5. kazalište proglasilo nacionalnim kazalištem bez ikakvog kriterija. Kazalište moraju ispunjavati da bi bila nacionalna 3 važna kriterija. Jedan od kriterija da mora imati operu, balet i dramu. Varaždinsko hrvatsko narodno kazalište, kako se danas govori, ne ispunjava čak ni jedan od ta 3, jer i krnja je drama, krpa se i tako dalje. Ja sam čovjek koji potječe iz tog podneblja i imao sam vrlo velikih neugodnosti zbog toga. Ali ja sam za to da poštujemo zakone. Znači, ono što se propisuje zakonom može biti nacionalno kazalište, što ispunjava. U potpunosti ispunjava Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu, vjerujem i u Splitu, ne znam koliko u Osijeku i u Varaždinu, sa baletima i sa operom. Mislim da nekad smo u vrijeme socijalizma se govorilo o objedinjavanju, recimo, baleta i opere, što bi za Hrvatsko 4 miliona stanovnika trebalo uvesti. Ja pojma nemam, Mislave, šta bih rekao na tu temu. Nekako mi logika govori da postoje određene zakonitosti. Ako su te zakonitosti ispunjene, da onda nešto može biti proglašeno ili ne. O to mi neko govori zdravi razum, pa bih tu i stao na tom. U redu, ministrice, neke skandinavske zemlje su ispod tekstova i fotografija ukinuli komentare jer smatraju to medijskim silovanjem. Treba li Hrvatska tako što napraviti? Mi smo pripremili zakon o elektroničkim medijima. Mislili smo da će biti do ljeta usvojen, međutim zbog COVID-a se to usporilo. Zakon je bio na javnoj raspravi i mi smo predvidjeli, naravno ne zabranu komentara, jer ne treba ništa zabranjivati, ali vrlo jasnu uredničku odgovornost i za komentare. Svjesni smo da su komentari vrlo često prostor gdje se dijele lažne vijesti, puno izraza mržnje. To je sve anonimno i zapravo kad pogledate pogotovo mainstream medije vani, vidjet ćete da oni uglavnom ili nemaju komentare ili imaju reducirani broj komentara za koje mogu odgovarati njihovi urednici. Mislim da bi to bilo dobro za neko podizanje razine javnog uvažavanja u javnom prostoru,
pitanje povjerenja u medije i takav je prijedlog bio na javnoj raspravi. Vaš stav, treba li takove komentare ispod fotografija, ispod tekstova skinuti? Mnogi smatraju to na Zapadu medijskim silovanjem, pogotovo prema manjinskim skupinama ili prema ženama. Mislim da je taj problem na rang listi problema medija u Hrvatskoj negdje na 7839. mjestu. Ja ću vam sad kao kolegi iznijeti jednu novinarsku stvar koja mislim da je izuzetno važna jer se tiče reputacije Hrvatske u svijetu i dan danas nas košta ne samo reputacije nego i gospodarskog prosperiteta. Naime, u Hrvatskoj živi čovjek koji je srpske narodnosti i u blizini logora Jasenovac je njegova obitelj u srpskom selu rasla. On je u novijoj hrvatskoj povijesti istražio logor Jasenovac i ponudio svoja istraživanja da se na temelju toga ide dalje istraživati što je istina o logoru Jasenovac. Vi dan danas u medijima nemate adekvatan pristup tim informacijama, niti adekvatne emisije u kojima se o tome raspravlja, a svako malo Republika Srbija, primjerice kroz Ujedinjene narode, propagira gnjusne laži koje nas koštaju i kao državu i kao naciju. Pa ja i vas apeliram, na vas, gospodine Bago, napravite emisiju, posvetite toj temi, ne jednu, nego više emisija. Mislim da Hrvatska neće moći ići dalje dok ne riješi svoju vrijeme prošlost. Vrijeme vam je curlo, vi ste na nego bih nastavio se na temu. Dakle, ja sam apsolutno protiv fake ikojih profila i mi u Mostu smo samo za istinu i ako netko bilo čemu komentira, neka stane svojim imenom i prezimenom, da onda snosi i odgovornost i posljedice bilo kakvih svojih komentara. Dakle, meni vam je presmiješno u ovoj priči sada i predizborne, a onda izborne kampanje, kada bilo koje stranke s ove ili one strane unajmljuju na stotine nekih političkih botova koji onda vode neke bitke. Ja uvijek volim reći svojim prijateljima u Mostu, ako ne možeš stati svojim imenom i prezimenom iza neke ideje, onda nemoj uopće stati iza ničega. Bolje da ništa ne pišeš. I mislim da bi bilo dobro da svi skupa zajedno radimo upravo na tome, na senzibiliranju javnosti. Prvo da se ponašamo barem donekle uljuđeno i u skladu sa demokratskim tekovinama društva u kojem živimo, a onda da sve ove mržnje ispade anonimnih fake profila, to treba zakonom regulirati. Kako bi vi regulirali ili da li bi uopće regulirali to? Prije svega, ja se ovaj puta sa gospođom Krišto u potpunosti slažem. Problem su mainstream mediji. Ja mislim da u Hrvatskoj nikad nije bilo više cenzure nego što je danas i nije nikad bilo više autocenzure. Rekli smo prije da nećemo spominjati kuće i nećemo spominjati imena novina, što je fair prema vama i prema vašoj kući u kojoj sam ja radio, ali neprimjereno je da premijer prije, ne znam, bilo kojeg događaja sazove urednike, to je radio predsjednik Tuđman. I to nije bilo dobro. I to se pokazalo kao loše. Niti jedan premijer ne bi smio sazvati urednike i govoriti im kako se piše, što se piše ili što se ne smije pisati. Druga stvar, meni su dvije emisije ukinute tako što je predsjednik Sabora intervenirao, ne intervenirao da se ukinuo, nego je štektao na televiziju na kojoj sam radio zbog toga ne dati luđaku prostora. Dobro, zato sad ste došli ovdje, odgovorili ste na to, rekli ste što ste mislili, vi ste htjeli replicirati. Prosite, na kojeg premijera mislite i na koje urednike? Na premijera Plenkovića. Na što? Prije COVID-a je bio sastanak sa premijerom Plenkovićem. A ko je luđak? Šta ste rekli sad? Za mene. Aha, vi ste Prosite, što ste rekli da je bilo na tom sastanku? Razgovarali su o tome kako će se pratiti. Je li bilo to? Dakle, održan je sastanak u Banskim dvorima sa jednim brojem urednika. Mi smo puno puta to komentirali. To je bio početak rada stožera, tiskovnih konferencija i načina komunikacije. U jednom vrlo kolegijalnom razgovoru se slušalo potrebe medija u odnosu na komunikaciju. Dakle, nikakvo naređivanje bilo. Evo, ovdje se ne mogu složiti sa ministricom. Dakle, definitivno politika drži prste nad određenim dijelom medija. Ja sam to iskusio na svojoj koži. Isto jedno mi se zabranilo pisanje, drugi put izletio sam iz škole baš direktno radi upliva politike u slobodu govora i u slobodu izražavanja. Ja sam se onda okrenuo novim medijima, YouTube kanalu, Instagramu, Facebooku, ali evo mislim i na koncu došao Most boriti se za idealnije i poštenije društvo. Ok, idemo da... Šta ste htjeli replicirati? Ja samo bih pitala, mislim, pitanje cenzure, autocenzure,
slobode medija, mislim da su u Hrvatskoj medijske slobode na vrlo visokoj razini. I za Bosne i Hercegovine. I za Bosne i Hercegovine po... Kako vam nije neugodno? Kako vam nije neugodno? Ja ovo ne mogu vjerovati. Jako je očaj živ. Jako je teško. Treba... Dobro, možete... Dobro. A nema, ovakav razgovor je bezprizoran, pa onda nećemo. Da. Ja vas lijepo molim. Nova olimpijska disciplina u Hrvatskoj su tužbe protiv medija i novinara, 903 tužbe zbog duševne boli. Da li je to uistinu zbog duševne boli ili pokušaj da se uguše medije, gospodin Miletić? Pa, ja bih, tu bih odijelio možda neke klevete uistinu koje onda naštete čovjeku, laži koje nemaju veze sa zdravim razumom, i držim da je u redu da onda osoba koja je to izrečeno da traži neku satisfakciju, pa makar onda usmjerio taj novac, ja bih ga, na primjer, pomogao beskućnicima, siromašnima, ljudima negdje koji su na rubu. No, mislim da baš moramo štititi slobodu govora. Mislim da moramo štititi slobodu misli, riječi i djela, jer inače što nam ostaje? Ako nam slobodu uzmu, gospodine Mislav, ja stvarno mislim da onda ništa nam ne ostaje drugo. I zato bih, evo, uistinu i kao saborski zastupnik Mosta iz 8. izborne jedinice, zalagat ću se baš svim petnim žilama upravo u ovoj priči. Sloboda mora biti govora, djelovanja, riječi, misli, svega. Gospodin Vukšić, vaš stav o tom? Pa mislim da je... tužbe koje se vode protiv novinara, naročito kada vlastita kuća tuži vlastite novinare, da je to oblik pritiska, cenzure, da je to nešto prestrašno. Druga stvar je, ovdje moramo i spomenuti jedan još segment, a to su sudovi. Sudovi su u funkciji politike i to vladajuće stranke. Vladajuća stranka 30 godina ima u svom džepiću gornjem mnoge suce. I ove tužbe koje se događaju, odštete koje dobivaju pojedini političari, to je sramotno. U demokratskim društvima, u ostalom, i Novinari bez granica su kazali da ovo što se događa u Hrvatskoj sa tužbama, da jednostavno ne mogu shvatiti. Da ne mogu shvatiti da vlastita kuća tuži vlastite novinare zbog mišljenja. To je samo još jedan dokaz prije onoj tezi što sam rekao. Nikad nije bilo veće cenzure nego što je danas u ovih 30 godina. Hvala baš tavo ovim tužbama koje su... Sloboda govora, sloboda mišljenja uvijek i naravno da, sloboda svačija prestaje tamo gdje ugrožava tuđu slobodu. Svatko treba preuzeti odgovornost za izgovorenu riječ. Ono što ovdje je važno naglasiti je sljedeće. Spomenula sam malo prije kako je potrebna lustracija pravosuđa. U hrvatskim medijima često čujemo kako su uhljebi, ne znam, možda vatrogasci ili policajci ili ne znam, medicinske sestre. Ja mislim da treba jasno i glasno reći da su najveći uhljebi u Hrvatskoj danas, a ja ću vam to i argumentirati, zapravo pravosuđe i mediji. Dakle, oni međusobno se podupiru i stvaraju treći, generiraju treći stup uhljeba, to su političar ili politika. Međusobno se štite, financiraju i generiraju. Taj lanac valja nam prekinuti. Dakle, tu dolazi do onoga što je zaista tri stupa uhljebništva u Hrvatskoj koji se reflektira na sve razine društva. Čast izuzecima i čestitim ljudima u tim sektorima. Oni će doći do izražaja i njihove ideje kad lustriramo pravosuđe. Ministrice, vi ste na redu, idemo pri kraju emisije. Vaš stav o tim tužbama koje su olimpijska disciplina postala? Tužbe smo i tad osudili. Analizirajući genezu toga, vidjelo se da ih je puno manje u elektroničkim medijima, gdje je u međuvremenu dobro profunkcionirao neovisni regulator, da ih je puno više za tiskane medije, gdje zapravo nemamo nikakvo regulatorno ili samo regulatorno tijelo. I u tom smislu će ići i naši prijedlozi za izmjene zakona o medijima. Uopće žao mi je da zapravo u ovoj emisiji nismo imali prilike progovoriti o tome što planiramo u mandatu koji je pred nama i s kakvim idejama i programima dolazimo. Što se nas tiče, ukinuli smo kazneno djelo teškog sramoćenja, dakle otklonili jedno kazneno djelo za koje je bilo moguće pokretati tužbe. Najavili smo da ćemo razgovarati i o kleveti, dakle da idemo i dalje prema relaksiranju kaznenog zakonodavstva, ali treba poticati u medijima samoregulaciju, regulatorna tijela i upozorenja, hvala, odnosno podizanje profesionalizma. Da li su po vama nastupi cajki po hrvatskim klubovima šund? Pa, naravno da jesu, ali demokratsko pravo svakoga da u tome je sretan, je li, i da ono skakući i ne znam, fešta i na takve stvari. Ja osobno ne znam,
Na to ne bih mogao nikako pristati, biti dijelom te priče, ali demokracija je, sloboda je. Vaš stav o cajkama? Apsolutno se slažem sa kolegom Marinom. Evo samo sa Facebooka, kada se najavila ova tema i kada su saznali da će biti dotična gospođa iz ministarstva i iz HDZ-a, neki komentari o medijima i o kulturi u Hrvatskoj. U mreži totalnoj kontroli jednoumlje ovoga doba. Mediji u Hrvatskoj nisu nepristani. Sve najgore, negledljivi i neslušljivi. Hrvatska kultura u Hrvatskoj, upitnik, u Hrvatskoj je na snazi kultura regije Balkana. Samo takvu regionalnu kulturu ministrica financira našim kunama. Zato vi nastupate sad na Novoj TV i ovako razgovarate. Naravno, 24 sata na dan, iz dana u dan, hvala. Mi smo pod pritiskom tog mainstreama, a evo imamo sad nas troje malu priliku u po minutu nešto izgovoriti i naravno da to onda djeluje. Vaš pokret i vaša stranka ima pristojnu količinu pristupa. Ja ne govorim o domovinskom pokretu. Ja govorim o tome kako se određene... Znam, ali kada vam govori kako se u Hrvatskoj ne može glas naroda čut, ovo vam je glas naroda. Niti vi ni ja ne sudimo što je glas naroda, to se na izborima prosuđuje. Vaš stav cajkama, da li je to šunt? Osobno ne mogu uopće zamisliti da pratim takav tip glazbe ili da bi na tome sudjelovala. Slažem se, ništa se ne može zabraniti. Međutim, naša je uloga, a i uloga Ministarstva kulture, da kroz programe razvoja publike, poticanja razvoja publike, mi smo pomagali, recimo, kroz ruksak pun kulture i rock glazbenike, blues glazbenike da dolaze u škole. Nama je funkcija podizati razinu informacije pa onda i zainteresirati pogotovo mlađe sugrađane za kvalitetne umjetničke sadržaje. Hvala, baš tako. Šunda kiča i glazbe koja potiče najniže emocije ima u svim vrstama glazbe, ne samo u cajkama. Prvo, ko sluša cajka, neki sluša. Ja ih nikad nisam čuo, ne razumijem taj vid glazbe. Ne bih nikom to zabranio. I ne bi dizao bune kada bilo koji cajkaš ili cajkašica dođe u Hrvatsku. Ko voli, nek izvoli. Nisam nikad bio, niti sam... Kada bi Svjetlana Ražnatović-Arkan željela imati koncert u Zagrebu? Ne, ja bi bio protiv toga jer ona je bila jedna od onih huškačica i njezin muž koji je ovdje krvavi trak napravio i sasvim sigurno da bi bio i još protiv nekih umjetnika pod navodnicima koji bi došli u Hrvatsku. Mislave, vjerojatno pretpostavljate naravno da bih bio protiv radi širenja mržnje i svega. Baš stav o tome, kad bi izrazila želju... 13 sati, je li mi sad idemo na zaključnu riječ ili još traje emisija? Nema, ja vas pitam. Pitam vas o pitanje. A do kad traje emisija? Do 13 ili do 13? Sad će biti gotova emisija. Ja vas pitam, kada bi izrazila želju Svjetlana Ražnjatović-Arkan da dođe u koncert u Hrvatskoj, kako bi to doživio? A ja sam rekla na početku, kada smo iscrpno govorili o kulturi, kako to rade države koje su razvijene i koje prate i svoj nacionalni identitet, jer kultura je platforma nacionalnog identiteta i koji na temelju svog kulturnog identiteta imaju gospodarski prosperitet. Ovo je kap u moru. Dakle, treba imati jednu kulturnu politiku koju Hrvatska nema. Mi ćemo je stvoriti. Baš tako, recimo. Osobno bih naravno bila protiv, ministar kulture na to nema utjecaja, ali ja vjerujem da mi imamo toliku svijest da se ne bi moglo dogoditi da ju bilo koji organizator koncerata u Hrvatskoj pozove. Toliko samosvijesti i samopoštovanja, mislim, da kao društvo ima. Niti Boru Čorbu. Da. Na za kraj, ko pa vama bolje pjeva himnu, Radojko Šverko ili Josip Lisac? Pa ja normalan sam Riječanin, Radojka Šverko definitivno, ali Mislav, evo, htio bih, iako Josipa Lisac je stvarno Josipa Lisac, ali naravno da nekako uvijek preferiramo svoje, ja bih htio stvarno za kraj reći da Hrvatska je predivna zemlja, 30 godina HDZ i SDP imali su priliku pokazati što mogu. Jel mogu to reći ili? Nemate vi završnu riječ. Predsjednici vaših stranaka imaju završnu riječ. Ne, dobro, završnu riječ. Samo sam vas pitao za kraj. Nova lica, novo vino, nove mješine, Mislav. Dobro, po vama, ko bolje interpretira hrvatsku himnu, Josipa Lisac ili Radojko Šverko? Ja sam za to da se hrvatska himna, svo hrvatsko znakovlje, nacionalni identitet širi i potiče i sluša i gleda na svakom koraku. I što više toga, Bogu hvala. Ja smatram da ove vlasti predstavljene od SDP-a, HDZ-a, njihovih metastaza, doći će im kraj i oni mogu pokušavati što hoće, ugnjetavati nacionalni identitet, ugnjetavati. To se tiče i te hibne. Sve radi što hoće, ali jednu stvar ne mogu učiniti. Ne mogu protiv Božje volje. Na kraju će dobro pobijediti i na kraju uvijek Božja volja vlada. Amen. A ko će... Tako a ko će... Je, amen. Aleluja. A ko po vama bolje interpretira onda himnu? Najbolje hrvatsku himnu interpretira moja Magdalena. Ima 6,5 godina i plakali biste kako ona lijepo pjeva. Ministrice, po vama, Radojka Šverko ili Josipa Lisac, ko je bolje interpretirao hrvatsku himnu?
Ja sam glazbenica po prvom obrazovanju, cijenim jednu i drugu umjetnicu. Meni je draža izvedba bila himne Radojka Šverko na Danu državnosti nego Josipe Licac za tu priliku. Okay. Ali samo malo, ali mislim da i to trebamo nekako sve zajedno demistificirati. Gospodin Milanović je pozvao gospođu Josipu Lisac i njemu se zapravo, on je to tako legitimno. U redu. I legitimno. Na kraju, cijenim jednu i drugu pivačicu, ja biram treću, Natali Dizdar. Dobro, u redu, hvala. Hvala vam još jednom što ste došli na sučeljavanje dnevnik.hr. Puno sreće u kampanji, neki će biti na vlasti, na oporbi, vidjet ćemo u srpnju. Bila je ova debata o kulturi i medijima. Ostanite dalje uz program Nove TV. Već u petak debata o obrazovanju. Čelnici 4 opcije, 4 stranke također će biti ovdje u studiju točno u podne.